Počela sam klanjati redom prije četiri godine. Vidjela sam nedavno da se prodaje halal lak za nokte. Marki ta i ta imaju certifikat. Da li je to dozvoljeno koristiti? U svakom slučaju ja moram reći da još taj halal lak nisam vidio. Samim tim ne mogu dati odgovor na ovo pitanje. Ono što je odrednica koju islamski učenjaci postavljaju jeste da je obaveza prilikom pranja ruku ili uzimanja abdjesta da voda dođe do svakog dijela tijela. Meni je to poprilično sumljivo, da može biti takav vlak, da toliko je on elastičan da propušta vodu, da dođe skroz do nokata, ali ako postoji, onda je to ispravno. Ali treba se insan dobro paziti i ja sam lično stava da naše seste to trebaju izbjegavati dok se zaista ne potvrdi. Ko je dao certifikat, ja ne znam. Bitno je da to ulema vidi i da ulema provjeri i da ulema da e, odgovor da li je to halal ili ne. Neko dao certifikat, ko je dao certifikat? Ja to ne znam, nisam vidio, ne mogu dati odgovor. Moj savjet je treba se paziti u pitanju je krupna stvar, u pitanju je namaz. Veoma je teško da mi nešto zalijepimo po noktu i da opet kroz sve to prođe, kroz sve to prođe voda i dolazi do nokta. Veoma teško za mene skoro pa nemoguće, neću kazati nemoguće, dok ne bi vidio ne mogu dati odgovor, ali moj savjet je da se to izbjegava dok učenjaci ne vide u čemu se radi i dok ne daju svoj odgovor i svoje mišljenje po tom pitanju.